zastupnici. Vjerojatno svako od nas u obitelji uživao je upravo u bananama koje smo od malih nogu voljeli. Ali ideja koju smo uživali do sada prošla je. Ako ste primijetili, banane su poskupile. Cijena je porasla za 46%, što morate priznati sigurno da je podatak koji ne bismo željeli niti za jedan artikl, pogotovo takav koji često konzumiramo, da se dogodi da poskupi za taj iznos. Te cijene sada se kreću negdje između 12 i 14 kuna po kilogramu. Što su razlozi? Kažu da je razlog politička nestabilnost u Hrvatskoj, ispričavam se. Kolegice i kolege, evo, pogledajte se sad međusobno. I nek nas narod gleda. Evo, ako mogu nastaviti. Izvolite. Ispričavam se. I nek nas narod gleda. Kaže da je razlog politička nestabilnost u Hrvatskoj koja je uzrokovana smjenom izvanrednog povjerenika Vlade u Agrokor. Također, jedan od uzroka koji se navodi da su utjecale vremenske neprilike koje su pogodile područje Dalmacije, što je uzrokovalo kašnjenje na terenu i probleme s logistikom u lukama. A zašto je ovo zapravo bitno? Bitno je iz razloga što Hrvatska po pokazateljima u izvozu izvozi banana u vrijednosti